Trgu, doduše ne na pozornici, da. Ali evo, s kojim ciljem ste bili ovdje? Pa mi nismo bili organizatori, mi smo pozvali organizatore direktno da zapravo pozovu ne samo centar lijevo stranke, nego da pozovu i sve stranke u Republici Hrvatskoj i sve građane i to da izađu na ovaj trg sa što više hrvatskih zastava. Mi smo ovdje došli podržati taj prosvjed, budući da je prosvjed bio usmjeren prema pravosuđu, rješavanju problema korupcije u Republici Hrvatskoj i taj dio apsolutno podržavamo. Također, ako ste primijetili, stranka Republika, mi smo imali svoje majice. Od većine zastava koje su bile na trgu, većina hrvatskih zastava smo donijeli mi. Rekli ste da ste komunicirali, jeste li dobili kakav odgovor od njih? Da, dobio sam odgovor da su se oni dogovorili da će biti sve stranke centar lijevo. Ja ne znam šta znači centar lijevo, centar desno. Mi smo centristička stranka, vrlo široka. Dakle, vidite i u ovom pogledu stanovanja, mi imamo vrlo socijalne mjere koje bi neko rekao da su, recimo, lijeve mjere. Mi smatramo da su to mjere koje također spadaju u dobar odgoj i kršćanski odgoj. Jeste li njihov odgovor doživjeli kao svojevrsnu odbijenicu, odnosno poruku da ste nepoželjni među njima? Pa ja ne kao nepoželjan, čak što više mi imamo dobar dijalog sa mnogim od tih stranaka koje su bile tu na prosvjedu i sa Fokusom i sa socijaldemokratima, no međutim oni to gledaju kao nekakvu zaštitu svojih politički stečenih pozicija. Ja mislim da pitanje korupcije i pitanje nepravde u Hrvatskoj nije stvar političkih pozicija. Mislim da to trebamo svi zajedno riješiti, zato smo mi u stranci Republika, 85% članova nikad nije bilo u politici, zato smo se uključili.